Lijepi pozdrav. Kako postići ostvarenje snova i kako postići ostvarenje svojih vlastitih ciljeva? Jako često susrećemo ljude koji bi htjeli ili željeli raditi od kuće. Ljude koji bi htjeli provoditi više vremena sa svojom obitelji i jednostavno osloboditi i postići financijsku neovisnost, odnosno financijsku slobodu. Nikako im to ne ide za rukom i ne uspijevaju postići taj dio u svom životu. Ono što je najvažnije, ako ne znate gdje želite stići, ne možete to planirati. Ako ne možete to planirati, nailazimo na veliki problem jer jednostavno ne dolazi do ostvarenja vaših ciljeva i vaših snova. Pokušat ću vam to na jednostavan način objasniti kako mi to primjenjujemo i kako to kod nas jednostavno funkcionira. Ja treniram 2 do 3 puta tjedno. Ulazim u svoj auto, uzimam člansku iskaznicu od teretane u kojoj treniram, uzimam praktički robu koju koristim na treningu i jednostavno krećem na trening. Ono što je bitna informacija kod toga da znamo usporediti sa klasičnim načinom primjene u životu, znači ili u bilo kojoj situaciji, je to što ja znam konkretno šta želim. Odredio sam da idem u teretanu, sjedam u svoj automobil i znam točno kuda idem. Kada to ne bi znao i kada to ne bi funkcioniralo na taj način, znači sistematski, nailazili bi na konkretan problem jer kružio bi okolo. Krenuo bi u teretanu, zapravo ne znam gdje je teretana. Ako ne znam gdje je teretana, kružim okolo i jako velike količine novca mogu potrošiti da zapravo toga nisam niti svjestan. Isto tako je i konkretno kod vas. Ako niste konkretno odredili šta je vaš cilj, ne možete napraviti plan. Ako ne možete napraviti plan, ne znate kako i na koji način zapravo doći do ostvarenja tog cilja i to ostaje samo jedna konkretna želja koja nije ostvarena ili je djelomično samo ostvarena. Ako ja ne znam da je moj cilj stići u teretanu, vozit ću se autom okolo i jednostavno neću stići do svog cilja, a u tom putu ću zapravo potrošiti jako puno novaca i napraviti jako velike troškove. Poznao sam jako puno ljudi u svome životu koji to konkretno rade sa svojim životom. Vrte se u okrug, nemaju konkretnog plana i ne mijenjaju ništa u svom životu. Što ja i što mi konkretno radimo sa svojim ciljevima, ja ću vam pokušati ukratko predstaviti kako to funkcionira kod nas. Prva stvar koju radimo, sve konkretno zapisujemo. Zapisujemo koji su moji osobni ciljevi, koji su ciljevi moje obitelji, koji su ciljevi moje supruge, koji su ciljevi moje djece. I sve to stavljamo na jednu čarobnu, mi to zovemo čarobnu, odnosno dream board ili jednu knjigu, odnosno ploču snova gdje sve imamo zapisano šta je to što zapravo želimo u životu postići. Ne govorim tu samo o lijepim slikama kuća, prekrasnih godišnjih odmora na egzotičnim mjestima, sportskih automobila koje ćemo izrezati iz časopisa i zalijepiti na tu našu čarobnu ploču. Tu govorimo o točno određenim stvarima, točno određenim potrebama, šta je sve potrebno napraviti, koliko će me to koštati, koliko je potrebno mog angažmana, šta je sve potrebno napraviti kako bi ostvario svoj cilj. Morate ga raščlaniti na segmente i puno ćete ga jednostavnije ostvariti. Moramo se vratiti nazad i svaki dio rastaviti na male dijelove i saznati što je potrebno točno napraviti, što je potrebno poduzeti kako bi zapravo došlo do ostvarenja i realizacije tog vašeg cilja. Ako to ne napravite točno na taj način, vaši snovi ostaju visiti negdje u zraku, jednostavno postaju neostvarivi, odnosno ne dolazi do njihove realizacije i na kraju ostaju samo kao želje. Jedan odličan savjet koji bi vam htio predstaviti kako, na koji način mi to primjenjujemo vam je da to sve stoji na jednoj vašoj ploči, da li ju zovete ploča snova, da li ju zovete magična ploča, kod nas se zove magična ploča. I prije nego što napravite bilo kakav korak ujutro, prije nego što napravite bilo koju obavezu, prije nego što izađete prošetati psa, prije nego što krenete na posao ili bilo što napravite, dajte sebi malo vremena, dajte si par trenutaka da stanete pred tu vašu ploču i pokušate oživiti te vaše snove. Probajte osjetiti kako se osjećate u trenutku, kako bi se osjećali kad bi bili u vašoj kući snova. Koji bi bio osjećaj, koje emocije bi se budile u vama kad bi sjeli u taj auto koji si zapravo stvarno želite. Probajte zamisliti kakav bi bio osjećaj da se jutro jednostavno probudite i da su vaše kreditne kartice bez zaduženja, da nemate nikakvih dugova. Sve to
možete ostvariti, ali ako dozvolite sebi samome da par trenutaka u danu prije nego što krenete sa svojim obavezama, prije nego što krenete sa bilo kakvim stvarima koje trebate obaviti, ipak malo razmislite o svojim snovima. To će vam dati unutarnju motivaciju, dat će vam jedno unutarnje zadovoljstvo koje će vas zapravo gurat prema ostvarenju snova. Ono što moram priznat, mi to konkretno primjenjujemo na redovnoj bazi svaki dan i mogu reći da najveći ključ uspjeha našeg je zapravo to što smo odredili šta zapravo konkretno želimo i šta je to šta bi mi htjeli ostvariti. Naravno, vrlo brzo ćete doći do toga da ćete te snove i te ciljeve zapravo ostvariti. I to će postati nekakva vaša normalna stvarnost. Isto tako je važno da vašu ploču snova i ciljeva kontinuirano nadopunjujete. Svaki dan razmišljajte o svojim ciljevima, svaki dan razmišljajte o svojim snovima, pokušajte ih oživiti i u trenutku kad ih zapravo oživite, oni postaju vaša stvarnost i ostvaruju se. Vrlo često nas ljudi pitaju kako dolazimo do takvih rezultata i kako na koji način postižemo takav uspjeh. Ovo je ključna stvar koju zapravo radimo u svojem biznisu. Ovo je ono što primjenjujemo svaki dan i još bitnija stvar, to je ono konkretno što učimo svoje poslovne partnere i na čemu najviše radimo. Zahvaljujem vam se na gledanju ovog videa. Nadam se da sam malo pomogao u postavljanju vaših osobnih ciljeva, ali ono što vam mogu reći, postavljanjem vlastitih ciljeva dolazite do unutarnjeg zadovoljstva, do unutarnje motivacije i do vrlo velike vjerojatnosti da će oni postati vaša stvarnost. Hvala vam najljepša i vidimo se nekom drugom prilikom.